Ova kuća je više od interpretacijskog centra jer pomorstvo u Kostreni je više od zanimanja. To je način života. Gotovo svaka kuća u Kostreni ima nekoga koji je pomorac ili je vezan uz pomorstvo. Pa na taj način evo želimo prikazati i život naših pomoraca, njihovih obitelji i odati evo poštovanje prema svima onima koji se bave tim zanimanjem. Ovaj projekat realiziramo u sklopu projekta Povežemo se baštinom ITU mehanizma i između ostalog sufinanciranje europskim sredstvima u iznosu od 1.600.000 kuna, dok ostatak vrijednosti pokriva općina Kostrena. Nadam se da ćemo evo cjelokupan projekat okončati i iduće godine u ovo doba prisustvovati otvorenju ovog značajnog kulturnog centra za Kostrenu, a isto tako i turističkog proizvoda gdje ćemo u ovom dijelu Kostrene imati jedno lijepo okupljalište gdje će mnogi turisti, a i posjetitelji Kostrene moći vidjeti kulturnu baštinu Kostrene. Interpretacijski centar, znači kuća kostrenskih pomoraca, približit će i našim mještanima i svim zainteresiranim posjetiteljima cijeli taj pomorački način života. Bit će koncipiran postav na način da će prizemlje predstavljati podmorje i more. Prvi kat će predstavljati dom, kuću, toplinu obiteljskog doma i nasuprot hladnoći broda, u stvari na koji, između kojih pomorac cijelo vrijeme putuje. A podkrovlje će nam predstavljati nebo i zvijezde i bit će pokazane načini navigacije, znači davno prije kad se samo preko zvijezde orijentiralo i današnje dane kad je to puno lakše i brže i sve. A putovanje između sva ta tri postava će naravno biti stubište koje će isto predstavljati cijelo to putovanje pomorca, onih koji ga čekaju, koji ga dočekuju i tako.